Dame i gospodo, pred nama je jedna velika izložba. Možda i najznačajnija koju je Mersad Berber ostavio iza sebe i na kojoj je radio do samoga odlaska. Njegova poruka je jasna. Ovom izložbom Mersad Berber, poput Bašeskije, ostavlja iza sebe hroniku o vremenu u kojem su bosansko-hercegovački slikari dijelili sudbinu i patnju Bosne i Hercegovine, prečesto otrgnuti od svoje matice, od naroda i zemlje koja je za njih bila jedina domovina. Ali i jasnu poruku sa željom da zlo napokon bude zaustavljeno. Da sve boli i nedaće prestanu u našoj Bosni. Bilo ih je dovoljno u stoljeću koje je iza nas, da više nikada slobodu i ognjišta ne branimo golim životima, da se više nikome i nikada ne ponovi Srebrenica. U to ime otvaram večerašnju izložbu. Fondacija Mersad Berber se želi ovom prilikom zahvaliti predsjedniku Šefiku Džaferoviću na njegovoj inicijativi i pokroviteljstvu izložbi Srebrenica, za koju je slikar Mersad Berber htio da ima svoju svjetsku premijeru u Sarajevu. Da se genocid njegovog naroda u Srebrenici nikada ne smije zaboraviti, umjetnik je na svoj način prikazao kroz ovaj ciklus koji će vječito ostati i svjedočiti. Kroz Berberovu Srebrenicu prikazana je i Bosna kroz svu svoju slojevitost, civilizaciju, duhovnost, što je bio cilj uništenja. Slikarava Srebrenica je pijetet žrtvi, u zahvalnost svima onima, znanim i neznanim, koji su radili na pronalaženju i identifikaciji žrtava genocida u Srebrenici. On utjelovljuje antički mit i tragediju antičkih razmjera u bosanskoj zbilji. Ovo je kapitalno djelo koje će vječito živjeti kao i njezin tvorac, koji je kroz njega dao trajno svjedočanstvo da se ovo zlo ne zaboravi i nikada ne ponovi.